Organizacijski odbor kojem je na čelu Dubrovačko-neretvanska županija na središnje svečano obilježavanje nije pozvao predsjednika Milanovića, no on se ipak pojavio. Kaže kako je obljetnica veliki događaj koji je trebao biti obilježen na nacionalnoj razini. Da bi bilo normalno da je organizirana državna proslava, jer je događaj državne razine, ali ovo je stranačka prćija, to je uvredljivo, to je privatluk. Dakle, prćija je turska riječ, koristi se u ovim krajevima zajedno s talijanizmima, ljudi razumiju šta je to, kao i čuskija i druge riječi. Dakle, jasno ima o čemu se radi. Dakle, da, to je privatluk. Da ga ljudi ne žele gledati i da im ide na živce, kako je to jučer rekao premijer Plenković, Milanović u svom stilu komentira. Aleluja, po tome je posao. Posebno onima kojima trebam ići na živce. Da pače, trebaju me mrziti. Nažalost, mrze me. Premijer Plenković danas je trebao biti u Dubrovniku, dodaje predsjednik. A on otvara bolnice koje rade već godinu dana. I okolo zasipa državu listićima po kaslićima o uvođenju eura, ko da uvodimo indijski rupi. I za to su potrošili 25 milijuna kuna. Da ljudima kažu da dolazi euro. To košta 25 milijuna kuna. Kome je taj novac podijeljen? Kojim medijima? Po kojim kriterijima? Tako se kupuju mediji. To je kriminal, ok? Jel to ide na živce? Jel to uvredljivo? Ili su to gole činjenice? Plenković iz Zagreba uzvraća istom mjerom. Nemojte to svoditi na ping pong ili na svađu. Morate, ne izgleda tako, izgleda tako da jedan divlji, nekulturni primitivac vrijeđa sve oko sebe. Kada mu neko odgovori, dobro je da mu se odgovara, onda je svađa. Vrijeđa vaše kolege, vrijeđa političare iz vlastite bivše stranke, iz oporbe, vrijeđa mene, vrijeđa predsjednika Sabora, vrijeđa HDZ. To je jedno primitivno, vulgarno divljaštvo. Bacite odgovornost na primitivca i nekulturnog divljaka, koji je sve samo nenormalno. Razumijete? Znači imate lažnu kampanju da je nešto normalno. Ma ništa nije normalno. Ništa. Nula. Neće. Ljudi jednostavno to neće. Zašto bi to tolerirao? Moraš biti budala da to toleriraš. Ili si mazohist, moraš biti mazohist, glup, neinformiran, da na to pristaneš. Ljudi neće. Kako da iz ovoga izađemo? Da se ne krade, da se ne laže, da se državni resursi ne koriste u privatluk, da se cijeli svijet ne vrti oko političke stranke u koju ljudi ulaze kao bolesni karijeristi. To je to. Da se ponašamo normalnije. Što sam stariji, to ima manje živaca. Ne biste vjerovali. I manje rutine. Jer gledam iste gadarije već 20 godina i ne mogu ništa promijeniti. Koliko god da govorim i ljudima idem na živce, stvari su iste, ne? Ne pristaje, kaže, na ucjene i bezobrazluk. Ne odustaje ni od ministra obrane. Ova optužnica protiv 4 ljudi iz HDZ-ove vlade je sad donesena. E sad mora ići istraga protiv Banožića ili odgovor zašto je slobodan. To njega čeka. I to je nervoza. A ja sad moram ići jer imam posla, dakle moram vježbati. Ugojeni prasac sam, dakle nije to baš, ja što ide to s godinama, ne?